Mladi beogradski DJ Igor Garnier preminuo je prije 2 dana. Tužna vijest potresla je mnoge. Mladi muzičar imao je 31 godinu, samo je pao u teretani, hitna pomoć je ubrzo došla, međutim nije mu bilo spasa. Iza sebe je ostavio neutješnu porodicu i djevojku Leilu, koja mu je poslala posljednji pozdrav. Bio si umoran od ovog svijeta, bio si umoran od manipulacija, tvoje pjesme su to govorile. Moja beba je živjela svoju istinu, moja prva ljubav, moja beba, moj anđeo. Ti si prosto savršen, ne bi promijenila ni jednu stvar. Volim te svim srcem, počivaj u miru, ljubavi moja, vidjet ćemo se kod kuće, napisala je muzičareva djevojka Leila na društvenim mrežama.